Naime, bakar je naše tradicionalno sredstvo za zaštitu bilja i većina naših poljoprivrednih proizvođača ga koristi u većini naših kultura. Međutim, ne znam koliko smo svjesni zapravo činjenice da bakar, obzirom na svoja toksikološka svojstva, zapravo neprihvatljiv politikama Europske unije za daljnje korištenje. Uslijedom toga smo mi pokušali u maslinicima i u vinogradima napraviti zamjenu bakra u upotrebi, tako da smo za zaštitu od biljnih bolesti, gospodarski značajnih biljnih bolesti vinove loze i masline, dakle plamenjače i paunovog koka, to znači da smo mi zapravo željeli vidjeti je li mi dobivamo iste rezultate u proizvodnji ako ne koristimo bakar. Slijedom toga smo dobili rezultate koji su nam bili ohrabrujući i vidjeli smo da zamjena bakra je moguća. Čak je jako prihvatljiva bila i kombinacija bakra i tog novog pripravka u pola doze svakog, u integriranom vinogradu, u integriranom masliniku. Na kraju nam se to rezultiralo time da smo u konačnici malo rasteretili tlo od bakra i time pokazali da je moguća zamjena bakrenih pripravaka u zaštiti vinove loze i masline od njezinih gospodarski značajnih bolesti.